strilaštvo ima izjave zaposlenih u stranci da on nikad nije bio u stranci. Ima video nadzor koji nije tražilo da on nikad ovdje nije ušao. Nema ni jednog svjedoka koji govori da ga je vidio sa bilo kim iz stranke. Govori sam da mene nikad nije kontaktirao i da nije imao kontakt sa mnom. Pa tužilaštvo treba odmah da ga vrati u pritvor, ali neće, pravi sa njim kombinacije. Tri izborne kampanje razlače sudski proces i da pred svake izbore pokušavaju da recikliraju laž za koju nema ni jednog svjedoka i ni jednog dokaza.